Mario Hrestak, i Sandra Miletić. Delegat današnjeg natjecanja je Snježana Torjanović. Računalna obrada Tihomir Dorić i Igor Gomez. Jednim pljeskom pozdravite gospodina Torjanca, predsjednika Hrvatskog rock'n'roll saveza. Hvala lijepo. Dobro večer. Lijepo nam je vidjeti da smo se okupili u ovako velikom broju. Najprije bih se zahvalio vrijednim organizatorima iz kluba Buba. Jako su se potrudili, molim vas ja veliki pljesak za njih. Danas prvi put na hrvatskim turnirima imamo novi sustav suđenja, nadamo se da će biti bolji od prethodnoga. Svima natjecateljima želim dobar nastup, sucima da ih pošteno osude, a vama publici da ih sve nagradite sa velikim pljeskom. Hvala lijepo. Također zahvaljujem i gospodinu Gačiću, predsjedniku vijeća Gradske četvrti Maksimir, i pozivamo ga da otvori ovaj turnir. Dame i gospodo, dragi mladi prijatelji, to na samom početku želim dobrodošlicu u ovoj prekrasnoj Gradskoj četvrti Maksimir. Dozvolite samo dvije rečenice. Uistinu, mnogi kažu djeca i mladi su naša budućnost. Ja znam reći, djeca i mladi su naša sadašnjost i moraju biti naša sadašnjost da bi bili budućnost. U tom smislu Vijeće Gradske četvrti Maksimir preko 70% svih sredstava usmjerava prema osnovnim i srednjim školama i dječjim vrtićima. I uistinu želimo sve projekte i programe koje mladi imaju i realiziraju u našoj gradskoj četvrti da im uistinu i pomogu.
Ja se želim zahvaliti Hrvatskom rock'n'roll savezu i prvenstveno domaćinu Hrvatskom rock'n'roll klubu Buba na ovoj prekrasnoj organizaciji i želim da uistinu pobjedi